Dobar dan. Danas ćemo vam pokazati nabudu vježbe za ogrijavanje. Op. Sedam, 8, 9, promjena. Op. 7, 8, 9, promjena. Op. 8, 9, promjena. Op. 9, promjena. Op. 8, 9, promjena. Op. 9, stop. Op. 7, 8, 9, promjena. 7, 8, 9, promjena. 7, 8, 9, promjena. 7, 8, 9, zadnji jame. Evo, nastavljamo set vježbi sa aktivnim istezanjem donjeg dijela tijela. Lijevi dijagonalni stav. Op. Desni. Op. Brza promjena. Lijevi. Op. Desni. Op. Lijevi. Op. Desni. Op. Još dva. Lijevi. Op. Desni. Op. I jahači stav. Op. Gure koljena van. I lijevi, dijagonalno, op. I desni, op. I jahači stav, op. I lijevi dijagonalni, op. I desni, op. I jahači, op. Gure koljena van. I lijevi, op. I desni, op. I lijevi, op. I sjedamo na zadnju nogu skroz do kraja, prstima lijeve noge prema zraku. Op. I vraćamo u lijevi dijagonalni. Op. I na desni. Op. Ruke gore. I vraćamo u lijevi dijagonalni. Op. I još jednom. Op. Barem 4 puta. I vratiš na lijevi. Op. I zadnji, nazad. Op. I u lijevi. Op. I desni dijagonalni. Op. Sjedamo na lijevu do kraja. Op. Gore ruke i vratiš u desni. Op. I lijeva do kraja. Op. Nazad, gore ruke i u desni. Op. Još 2 puta. Op. Nazad. I desni. Op. Zadnji. Op. Nazad. I desni. Op. I u početnu poziciju. Op. I završeno. Nastavljamo sa aktivnim dijelom u paru, rad sa nogama. Znači sve ove vježbe koje smo prošli pojedinačno možemo raditi u parovima. Pokazat ćemo prvo spori dio da možete pohvatati, pa ćemo krenuti aktivno. Cure, dečki, svi zajedno u lijevi dijagonalni. Op. Sredina. Op. Desni. Op. Sredina. Bočni. Op. Sredina. Lijevi. Op. Sredina. Desni. Op. Ostani malo ovdje. Znači svaki put između svakog garda vraćaš se u sredinu da bi nastavio u sljedeći stav. Sredina. Op. Bočni. Op. Sredina. Op. Lijevi. Op. I krećemo na moj znak aktivno, znači naizmjenično raditi lijevi, sredina, desni, sredina, bočni, sredina. Pripremi, kreni.
i jame. Početni položaj i završi. Hvala vam što ste danas vježbali s nama u Nambudu dođu u prirodi. Vidimo se.